vidiš ovaj Serbian, mislim, dobro, vratio se na scenu, sve sad. Čekaj, ajde, molim te, ne da mi sad upisati, pogledaj koliko naš onaj video ima pregleda. Dobra ideja. Šta si ti to gledao, majko? Nije nikome važno to što sam ja gledao, okej? Jo, to projekt za školu. Ime je čudno, sigurno niko nema puno. 60! Bob! Mi smo poznati! Zašto nije 69? Ne. Pet lajkova i nula dislajkova. Ovo je pobjeda! Bob! Spiderman! Čuo sam da snimate novi video jer sam vas najveći obožavatelj. Ne. Molim vas. Njo. Ja ću biti u vašem novom videu. Oprosti, provedemo kad se prestrašimo. Nemoj. Ha, čita. Možeš snimati s nama. Čuo sam da vam je učiteljica iz Hrvatskog dala novi zadatak. Morate napraviti filmić o stripu. Halo? Da, šta je ti glupi pingvinu jedan? Ove budale žele napraviti nešto o stripu. Trebaš mi pomoć? Ti si točno dobrog čovjeka bilo za ovaj posao. Moraš mi platit za ovo. Vidimo se. Koliko ti moram platit? 53 kila. Čega? Lazanja glupana jedan. Okej. Brzo, dođite ovdje. Gospodine Garčeve, treba vam pomoć. Fuj. Ne znam, upala se. Jel? Garfield? Dobro sam, idioti jedni. Došao sam vam pomoći. Hvala vam, gospodine. Bog, djeco! Ja sam Spider-Man! A ja sam Bob, njegov pomoćnik. A ja sam Darth Vader, njihov najveći obožavatelj. Ako se ne subscribe-ajte, imat ćete posla sa mnom. Koliko sam ja shvatio, strip je kronološki slijed slika međusobno povezanih radnjom. A osnovne izražajne sredstva su kadar, oblačić, onomatopeja i pripovedačev okvir. Jim Davisovi stripovi su baš super. No prvo treba skušati neku ideju lijepu. To onda ide u sinopsis. A to se skupa kao ideja kako ćemo doći do nekog osnovnog sadržaja. Koja je glavna zezancija? Koja je glavna, dok je glavni događaj u tom stripu? Onda ide u sinopsis, detaljnije malo. I onda ide scenarij. I se cijela ideja razvedri u nekoliko kvadratića. I onda slijedi najzabavniji dio za većinu njih, crtanje. Crtanje može biti puno zabavno da radi, zato imaš totalnu kontrolu u kako će izgledati tvoj strip. Možeš koristiti tanke i debele linije za ukras, a možeš čak koristiti neke lijepe, baš lijepe onaj, i naslove. A još mora se svaki lik crtati doslovno isto, iz različitih pozicija, blizu, srednje i daleko. Baš volim ćete od ove stripove. Kako su dobri ovi stripove. Aha! U stripu također treba misliti na kompoziciju stripa koja pridonosi dinamici i ritmu stripa. Svi kvadratići u stripu ne moraju i ne bi trebali biti iste veličine. To možemo postići njihovim vodoravnim i okomitim namještanjem. Također, svi ovi likovi u stripu imaju svoje oblačiće. U oblačićima se nalazi tekst koji predstavlja što likovi govore. Također, tekst ne mora biti u oblačićima. Može se nalaziti izvan oblačića i to je onomatopejski tekst. To nam predstavlja nekakav zvuk u stripu, na primjer kao
bang, klik i ostali zvukovi. I također u novije vrijeme stripovi se mogu raditi na računalima, što jako olakšava radnju stripa. Otac hrvatskog stripa je Andrija Maurović, a on je i autor prvog hrvatskog stripa Vjerenica Mača. Još neki poznati hrvatski stripovi su Durica, Zlatica, Borovnica, a u svijetu poznati stripovi su i Asterix i Žuti dječak, odnosno Yellow Boy. Zaboravio si na mene! Što? Neš ti mene pogoditi. E pa hoću, dosta mi te više! Recite pingvinu da pošalje 50 kg lazanja na adresu ulica Serbia Games Bijela 69. Hej, vidiš, mogli bi mu prodati mač na eBay. Sigurno je neko puno platio za to. Da. Masku ćemo baciti s njim u Černobil. Koga briga za njega? Da, istina, maska je glupa. Fake je. Stavio sam na eBay. Već je neki lik koji se zove Tonči Balonči kupio. Taj mali sigurno voli Star Wars. Mani. Otac hrvatskog stripa je Andrija Maurović, a on je i autor prvog hrvatskog stripa Vjeveri... Hrvatskog stripa je Andrija Maurović, a on je i autor prvog hrvatskog stripa Vjeveri...